Pozdrav kriptoljubci i dobrodošli na novi YouTube kanal Kriptosvijet. Odlučio sam napraviti ovaj kanal jer se već dugo bavim kriptovalutama i znam, ajmo reći, ok znanje oko toga i odlučio sam snimati videe da vama pomognem i da nešto i ja i vi naučimo skupa. Kanal se zove Kriptosvijet, možete ga potražiti na YouTube-u. Ovdje ćemo pričati o kriptovalutama, o Bitcoinu, Ethereumu, Shiba Inu, Dogecoinu, Solana, DOT, te i ostalim drugim kriptovalutama, te zaradi i svemu vezanom za kripto. Cilj kanala je da saznate što više kvalitetnih informacija vezanih za kripto, te da početnici nauče nešto novo. Ako vam se sviđa, podržite ovaj kanal subscribe-om, lajkom na video i bacite komentar. Važna napomena, sadržaj ovog kanala, šta ja god budem snimao, nisu financijski savjeti. Vi sami za sebe morate odlučiti u šta ćete uložiti, te postoji mogućnost kako da i dobijete, odnosno zaradite novce, postoji mogućnost da izgubite. Napravite vlastito istraživanje, te donesite sami odluku. Također, možete me zapratiti na društvenim mrežama, na Instagramu, zovem se Kriptosvijet, onda imamo i Twitter, isto Kriptosvijet, možete me zapratiti na Telegram grupi gdje ćemo isto se dopisivati i zajedno i pričati o kriptovalutama i svemu. Također imam i Facebook stranicu Kriptosvijet, tu također ću objavljivati razne postove, videa i tako dalje. Također i Discord imam Kriptosvijet gdje možete me zapratiti isto u Discord grupi i tu će biti svakakvih raznih sadržaja i svega pomalo. Evo da za početak da danas vidimo kako je stanje na tržištu. Kao što znate, Bitcoin je danas probio svoj all time high, sad je trenutno mala korekcija. Evo, to je ovdje negdje na 68.530 dolara. Po mojem mišljenju da će do kraja ove godine ići bar do 80.000 dolara. Eto, ukratko, to bi bilo to za prvi video, da se upoznao. Moje ime je Daniel, kriptoljubac kao i vi jer ste na ovom kanalu i želim da zajedno naučimo svašta novo o kriptovalutama, kako zaraditi, gdje kupiti kriptovalute, kako napraviti novčanike, koji su najbolji novčanici i tako dalje. Eto, moji kriptoljupci, pozdrav za sada, te se čujemo i vidimo u novom videu.